Svima vama želim dobar dan i dobro došli na prvenstvo grada Zagreba u akrobatskom rock'n'rollu. Klubovi koji danas sudjeluju su akrobatski rock'n'roll klub Megarock, akrobatski rock'n'roll klub Panda, rock'n'roll klub Limborock, akrobatski rock'n'roll klub Buba. Također pozdravite i naše sudce. To su gospođica Lana Knapić, gospodin Mario Pesta, gospođa Sandra Miletić, gospođa Renata Šut, gospođica Nina Novosel i gospođica Petra Nedović. Pozdravite i delegata, gospođu Draganu Gomez. Na računalnoj obradi je gospodin Igor Gomez i DJ je Tomislav Rubac. Pogledi za sunce su ručna izrada gospođe Miljane Delorko. U realizaciji turnira i rada kluba pomogli su Zagrebački rock'n'roll savez, Sportski savez grada Zagreba, gospodin Stanko Gačić i gradska četvrt Maksimir i naši sponzori: Fototisak Delorko, E-Kupi, restoran Kale Marga i Ferrotrons. Posebna zahvala i svim roditeljima koji su pomogli u organizaciji, te gospodinu profesoru Brajkoviću i Joži. Gospodin Miroslav Krženjak će se u ime Sportskog saveza grada Zagreba obratiti s par riječi i otvoriti prvenstvo grada Zagreba. Pa
mlađih juniora dva. U prvoj rundi nastupit će par sa startnim brojem 38. Dan Pograd, Ana Bugović, Rokovo gimnazije. Thank you.
na četvrto mjesto